Na sjednici gradskog vijeća gradonačelnik Krešo Beljak prozvao hrvatsku vlast štakorima, naglasio je da će opljačkati i posljednje ostatke ostataka. Počinje 193. samoborski fašnik. Večeras se uspostavlja Fašnička republika, slijede dva tjedna zabavnog programa. Ana Lenard i Dino Bošnjak proglašeni najboljim sportašima Zagrebačke županije. Najbolje ekipe su šahistice kluba Polet Buševec i Zaprešićki kuglači. Inter gostuje u Koprivnici. Po bodove ide s oslabljenim sastavom. Dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Posljednja sjednica Samoborskog gradskog vijeća prije primopredaje ključeva grada Fašničkoj vlasti bila je itekako zanimljiva. Većina točaka dnevnog reda usvojena je jednoglasno bez veće rasprave, a svu pozornost ukrao je gradonačelnik Krešo Beljak. Hrvatsku vladu predvođenu HDZ-om usporedio je sa štakorima. U podužem govoru istaknuo je da su uništili Hrvatsku, te da će ukoliko ih netko ne zaustavi, opljačkati i ostatke ostataka. Aktualni sat sjednice Gradskog vijeća grada Samobora bio je prepun zanimljivih pitanja oporbenih vijećnika. Irena Franceković iznijela je problem s prostorom mjesnog odbora Gradna. Gdje sam ja dogovarala 3 tjedna sa predsjednikom mjesnog odbora, korištenje doma na sat vremena za razgovor sa mještanima u vezi komunalnih problema, uz sve dogovore, dogovor termina i svega ostaloga, dotični gospodin nam nije dao ključ od mjesnog doma. Od pitanja zanimljiviji su bili jedino odgovori. Ja vam mogu ovako reći, nemate kaj tražiti u mjesnom odboru Gradna. Tamo HDZ uvijek dobije izbore. To je jednostavno tako. Onda kad idete negdje raditi tribinu, bilo kakvu, onda dajte pitajte Željka, on vam zna jako dobro, ili mene ili Sanju, imamo puno iskustva, radili smo, napravili smo 450 tribina po terenu. U Gradnu nemojte uopće ići, tamo vam bude tu prisutni gospodin Lakić, napravili stranački skup HDZ-a, imali bute neugodnosti, to vam ništa ne treba, a u konačnici politika se na taj način ne vodi, ali dobro, ja cijenim vaše zalaganje, vaš trud i u buduće možete računati, ja ću tu sad zadužiti Željka Stanca da vam otvori vrata svih mjesnih odbora ili svih birtija, gdje god hoćete raditi tribine. I dalje se kroz Beljakovu retoriku nastavio provlačiti HDZ. Nakon pitanja Vladimira Skendrovića, HDZ-ovog vijećnika, kako riješiti problem štakora s kojim muku muče neki samoborski ugostitelji, te pitanja malverzacija oko kompleksa Schmidhen, to jest Fantasylanda, i državnih afera oko istog, Beljak nastavlja u svom stilu. Gospoda iz Fantasylanda tuže državu, tu istu državu koja im je omogućila da uopće uđu u projekt, za naknadu štete posredne i neposredne u iznosu od 1.200.000.000 kuna. Izgubljene dobiti, uložene dobiti itd. itd. U svom odgovoru Beljak se dotaknuo i za ovaj slučaj odgovornog ministra Gorana Marića. I koji je meni prije mjesec, dva na izravno pitanje što je sa Schmidhenom rekao ovako: država će proces izgubiti, mi tražimo nagodbu sa ljudima koje je država zakinula, radi se o Čolaku i ovoj cijeloj ekipi, i najvjerojatnije ćemo morati pristati na nagodbu i isplatiti im nekoliko stotina milijuna kuna. I za kraj. E vidite, to ima veze sa drugim vašim pitanjem, odnosno prijedlogom, a zove se najezda štakora. Vidite, to su ti štakori. Kako se riješiti štakora od Kreše Beljaka ipak nismo saznali. No u dobrom raspoloženju u kakvom je bio, samoborski gradonačelnik pozvao je članove oporbe da se pridruže njegovom HSS-u. I time je Krešo Beljak završio svoju vladavinu u Samoboru, jer se večeras uspostavlja dvotjedna Fašnička republika. Pod sloganom "Posjel se deli na Fašničkoj baušteli" počinje 193. samoborski fašnik, najstarija pokladna manifestacija u Hrvatskoj. Tako će kroz dva vikenda i na pokladni utorak 5. ožujka samoborci i svi posjetitelji moći uživati u cjelodnevnom zabavnom programu. Primopredaja ključeva je večeras u 19 sati na Trgu kralja Tomislava, a vlast preuzimaju princ Fašnik, Sraka, Sudec i Piškal, koji su obećali da će odmah početi delati.
vlast preuzima Fašnička republika. Ne sumnjamo da će po 193. put naći način da na ovaj ili onaj način dođe do ključeva grada. Od 19 sati uslijedit će njihova kratka borba sa gradonačelnikom, a nakon toga naravno i program koji traje kroz sljedeća dva vikenda. Nagrađeni su najbolji sportaši Zagrebačke županije u 2018. godini. Od njih 25 tisuća na području županije najbolji su bili karatistica Ana Lenard i atletičar Dino Bošnjak. Nagradu za najbolju žensku ekipu primile su šahistice šahovskog kluba Polet Buševec, a u muškoj kategoriji kuglači kuglačkog kluba Zaprešić. Karatistica Ana Lenard i atletičar Dino Bošnjak najbolji su sportaši Zagrebačke županije za 2018. godinu. Oboje su istaknuli kako im je ova nagrada motivacija za dalje, te da im je drago da je njihov trud prepoznat. Mislim da mi je ovo drugi put da sam već proglašen sportašem Zagrebačke županije. Naravno, uvijek je lijepo osvojiti i vidjeti da sav trud se isplatio i da nekog to prepoznaje. Nadam se da će sljedeće godine biti drugih nekih nagrada, ali ipak se više nadam nekim rezultatima koji će, recimo, malo atletiku podići iz mrtvih i da neće biti samo cure poznate Sanda Perković, Blanka Vlašić i drugi, nego da malo i dečki zažive u toj atletici. To je bila peta nagrada Zagrebačke županije i kao svaka nagrada meni je posebno draga, jer zapravo to je stvarno dobar pokazatelj da mi dobro treniramo i da napredujemo u svojoj sportskoj karijeri i zahvalna sam još jednom na ovoj nagradi i to mi je dobar poticaj za dalje. Nagrada za životno djelo dodijeljena je Dragi Maroviću, dugogodišnjem sportskom djelatniku i predsjedniku motocross kluba Marović. Pa gledajte, ova nagrada puno znači za mene, s obzirom da sam još uvijek i aktivni sportaš, predsjednik kluba, potpredsjednik Samoborskog sportskog saveza. Ja i moja cijela familija živimo za sport i u sportu smo. Moja tri sina i ja godinama smo vozili, sad na kraju ostao sam ja i još jedan sin. I eto, tako da ova stvarno me potaknula ova nagrada. Župan Zagrebačke županije i predsjednik Županijske skupštine izrazili su zadovoljstvo ostvarenim sportskim rezultatima u prošloj godini, te istaknuli kako županija svake godine sve više izdvaja za sport i gradnju novih sportskih objekata. Evo, to je velika organizacija koja ima oko 600 registriranih klubova, preko 25 tisuća sportaša, ali i preko 1500 trenera, sudaca i delegata. Znači, to je veliki tim koji na određeni način, da bi dobro funkcionirao, treba i financirati. Evo, županija se trudi da svake godine sve više izdvaja novaca iz proračuna, tako smo, evo, ove prošle godine najviše do sad, to je preko 7 milijuna kuna, no moram tome dodati i značajni broj izgradnji sportskih dvorana koje koriste naši sportaši. Ovdje večera sve pršti od mladosti, entuzijazma, snage i kreacije, a da bi to moglo se, evo, kao što je župan rekao, mi smo oko 1 milijun eura izdvojili ove godine, svake godine jednako tako. I to je naš doprinos tome. Moramo stvarati bazu za razvoj vrhunskog sporta. To je ono što čine općine, gradovi i županije. Nagradu za najbolju žensku ekipu primile su šahistice šahovskog kluba Polet Buševec, a za mušku ekipu kuglači kuglačkog kluba Zaprešić. Nakon remija u Gorici, pred Interom je još jedno zahtjevno gostovanje. Momčad koja trenutno na ljestvici ima 3 boda više od kluba iz Zaprešića, Slaven Belupo, prvi poraz ove godine doživjela je u prošlom kolu od Dinama. Žuti u Koprivnicu putuju s oslabljenim sastavom, ali i s vjerom u pozitivan rezultat. Bolji protivnik od Gorice, kompaktni, dobro se pojačao i u dobroj formi je. Tako da tu moramo biti još na višljem nivou. Jedan veliki problem je treći žuti Brezovca i tu ćemo imati dosta problema, ali velim, evo prilike s nekim igračima iz drugog plana da pokažu da su s pravom ovdje. Ajmo prije svega dobro parirati. Oni su u prošlom kolu stvarno Goricu zasluženo pobjedili, masakrirati su ih mogli, promašili su dosta šanse, tako da ja sam uvjeren da to bolja momčad od Gorice i moramo biti pametni. Puno smo ovaj tjedan radili u taktičkom smislu kako parirati i ja se iskreno nadam da ćemo biti ok.
Hvala vam na pozornosti, bilo je to sve u našim vijestima. S vama smo ponovno u ponedjeljak. Lijep pozdrav!